Osim 2020. godine, od 2016. pa na ovamo nije bilo jedinstvenih komemoracija ovdje i židovska zajednica ni ove godine ne želi doći, ići će odvojeno. Kako to komentirate i kad bi moglo doći sastanak? Sam vam jučer komentirao. Jeste, ali sad ako možete samo koje sam bi moglo biti koje bi moglo biti rješenje kada bi to kada bi to moglo doći. Nema rješenja, imate s jedne strane korumpirane poluudbaše, s druge strane imate židovsku zajednicu koja je neovisna. To su neovisni ljudi, dakle oni su gutali to blato dok su imali strpljenje, onda su prestali. Prije dvije godine su bili tu s nama, gospodin Kraus, profesor Kraus je bio, a onda to se skupa kupljeno, prošle godine sam ovdje očekivao ovog Kabulina iz Saveza šatru antifašista, ali njega su kupili za 3G mišta i 2 autobusa. Čovjek se nije usudio sa mnom prošle godine, to se sjećate, ići do spomenika da mu penaze ne uskrate, ne? I onda se uredno vratio mojim autom, iz ureda. Tako da šta ćete, to je sve sitan kusur, to se kupuje za sitan kusur. Tako da ovdje danas nema nikakve službene. Za mene je službeno tamo kad sam ja. Za Tomaševića kad je on. A ovo je onaj koji ima blagajnu, koji s te blagajne krade, otkupljuje, od toga radi fešta. Bili izmjena kaznenog zakona bila rješenje? To sam 100 puta govorio, ali opet imate istu farsu. Dakle, nevjerojatno kako neki ljudi stalno dolaze po još. Uvijek pred ove događaje Plenković ih nečim kupi, kao ono iz prištapskog priručnika UDBA. Dakle, okupi ih, smiri ih, daj im kavice, ne previše šećera, da im gušterača previše ne proradi, da im inzulin ne puca, da se malo da budu atonični, da ovdje ne rade probleme i nakon toga ponovno laganje. Laganje, laganje i laganje, dakle to je sve skupa. I u biti mi danas ovdje, mislim imao bi ozbiljan problem zaista biti ovdje u društvu Milorada Pupovca, čovjeka koji je izjavio da je Hrvatska vojska u Oluji počinila etničko čišćenje i to u sredu Hrvatskog sabora. I to je Plenkovićevo društvo ovdje, moje nije.